Zašto je tako teško osloboditi se narcisa i otkud recidivizam koji se javlja? Govorili smo o tome kako narcisi koloniziraju naš um i kako da bismo iscijelili, mi moramo riješiti taj unutarnji konflikt zbog koje mi jesmo zbunjeni i jako često mi ne znamo tko mi jesmo i taj unutarnji glas je li naš ili je to glas tog koloniziranog uma. Jako često kada su ljudi u ovom mjestu srdžbe, jako često to nije njihovo mjesto. I pritom ja ne kažem, znači ljutnja je potrebna, mi se trebamo razljutiti da bismo se odljutili i nastavili dalje. Međutim, kada je ta ljutnja tako predimenzionirana da ona zapravo prelazi u srdžbu, gnjev, ona je destruktivna. Mi kada smo na mjestu destrukcije, mi nismo na mjestu dobra, mi smo na mjestu zla, znači zlo je destrukcija. Ako ste u mjestu destrukcije, šansa postoji da sve ovo što radite, radite iz koloniziranog dijela sebe. Kolonizirani dio vas je narcis u vama, to niste vi. I tu mi dolazimo do one problematike kada osoba kaže da, sve sam napravila, ne znam, prošla sam terapiju, prošla sam edukaciju, no kontakt sam i sad sam opet srela narcisa. Ako narcis u vama vas vodi na putu iscijeljenja, vi nećete iscijeliti. Narcis vas vodi sebi.